Startala je posljednja disciplina, šesto boja za kadetkinje, 600 metara, letica od pokus motkom je na 3 metra. A žustar početak, ovdje čini se Ana Mikšić je povela iz Karlovca, Luna Mandić je druga, a Josipa Klišanin drži se trećeg mjesta, Tena Sakač četvrta, iza nje Lara Čadonić, pa strojni trkačice Zagreba, a Ana Mičić ovdje prolazi 32 sekunde prvih 200 metara, posljednja disciplina. Pratimo vodeću Josipu Klišanin koja se drži trećeg mjesta, ne smije puno zaostati za Ano Mičić, isto nije Luna Mandić, a Tena Sakači, tamo je Lara Čadonić na četvrtom i petom mjestu. Iza njih je trkačica Zagreba, Laura Picak, pa odmah tu je i Iva Matić, a tamo su još Strojin i Rebeka Streša. Tamo Mičić ima već u posljednjih 200 metara. Zanimljiva borba, tamo Mandić. Čadonić se probila tamo, sada ide na drugo mjesto, Čadonić za mladost, a ovdje Mikšić i dalje vodi. 1058, tu je Lara Čadonić, iza nje finišira sada Josipa Klišanin, ovdje s vanjske strane Mikšić će biti prva, 1.42. A ovdje se sjajnim finišem probila treća trkačica mladosti, da vidimo da li je to bila Barbarić, možda se probila čak na drugo mjesto, ali u svakom slučaju Mikšić je ovdje opravdala ulogu favoritkinje, najbolje prijavljene trkačice 1.42 i sada će biti ostane samo još zbranje bodova, stiže i Rebeka Sreš za mladost iz Zagreba.